Ćao ekipa, ja sam Semir, Čupo je trenutno kod kuće, naravno odmara. A ja sam odlučio danas da vam snimim jedan vlog. Naime, idemo u, mislim da se zove Kazani. Jedno mjesto nadomak Sarajeva, tačnije nadomak znači Trnava. Tako da, znači, odlučio sam da vam pokažem kako to sve izgleda. Naravno, sponzor današnjeg videa je Maja Art. A ako vi želite da imate ovakav privjesak, naravno imat ćete link u opisu videa, pa se javite i naravno da i vi imate svoga Čupu kao privjesak. Selo Turovi, 4 km udaljeno od Trnova, bili su i ostali polazna tačka za izlazak na Treskavicu, na njena jezera po kojima je najpoznatija među bosansko-hercegovačkim planinama. Upravo u blizini mjesta Turovi, rijeka Željeznica nakon nekoliko stotina metara mirnog toka tiho ulazi u uski kanjon koji je sama rijeka izdubila u mekanom kamenu krečnjaku. Iznad sela Turovi, kod Trnova, spajaju se Godinski i Hrastički potok koji čine rijeku Željeznicu, a nedaleko od svog izvorišta rijeka je udubila svoje korito duboko 10 metara, široko 2 do 4 metra i dugo 150 metara i napravila krečnjačku gredu, to jeste kazan, kroz koje voda pjeni, ključa, baš kao u nekom velikom kazanu na vatri, te zbog te neobične pojave ljudi su ovo mjesto nazvali Kazani. Ljepotu egzibicija vode možemo zahvaliti malenom prostoru koji je uzak i nikako ne može odoljeti snazi vode, čija snaga trajno ostaje u sjećanju posjetioca. Na ovom mjestu svaki posjetilac se divi neobičnoj slici koju je plahovita planinska voda napravila u krečnjaku. Stoga je ovaj lokalitet postao istoimeno izletište. Kazani su i najatraktivnije mjesto u kanjonu rijeke Željeznice. Time zaslužuju titulu prirodnog fenomena i značajne turističke atrakcije. Sami kazani su dovoljno široki kako bi se unutar njih formirali slapovi i virovi kojima se ogleda čistoća planinske rijeke. Mislim da su vam ovo dovoljni razlozi da odete i posjetite ovo predivno mjesto.